Dobar dan, drage učenice i učenici petog razreda. Moje ime je Doroteja i danas ću ja biti vaša učiteljica prirode. Ova video lekcija nastavak je na prvu video lekciju o prilagodbama živih bića u tlu. Danas ćemo se upoznati s gujavicom i njenim prilagodbama, te sa procesom stvaranja komposta. Dobit ćete i prijedloge nekoliko kratkih istraživanja u kojima se možete staviti ulogu malih istraživača te istražiti o ponašanju gujavice, razgradnji voća i povrća. Kao što to uvijek na samom početku učinimo, sada slijede nekoliko uputa za vaš daljnji rad. Pa prvo pripremite vašu bilježnicu iz prirode i pripremite olovku. Također će vam biti potreban i vaš pametan telefon ili tablet. Pozorno pratite ovo poučavanje. Kada se na ekranu pojavi zadatak ili vam kažem da odgovorite na postavljena pitanja, da razmislite o nečemu, da pretpostavite o nečemu, video zaustavite, učinite predloženo, te ga nakon toga ponovno pokrenite. U prvoj video lekciji već smo govorili dakle o prilagodbama živih bića u tlu. Pa ponovimo naučeno. Prvo, koja osjetila su kod krtice izvrsno razvijena, a koja zakržljala? Objasnite svoj odgovor. Kod krtice su izvrsno razvijena osjetila njuha i osjetilo opipa. Ta su osjetila smještena na njušci. Slabije je razvijeno osjetilo vida, odnosno ono nije razvijeno zbog toga što krtica živi u stalnom mraku. Često kažemo za osjetilo vida da je zakržljalo. Drugo, navedi i ostale prilagodbe krtice podzemnom načinu života. Oblik tijela krtice je valjkast, krtica ima kratki vrat i okruglastu glavu. Prednje noge u potpunosti su prilagođene kopanju podzemnih hodnika, te ima kratku, gustu i mekanu dlaku. I treće, navedi još barem tri životinje koje žive u tlu. U prošloj video lekciji spomenuli smo još rovku i poljskog miša koji povremeno žive u tlu. Osim njih, u tlu možemo naći i mrave, te ličinke raznih kukaca. Sada slijede prijedlozi dvaju istraživanja. Prvo istraživanje odnosi se također kao i drugo na ponašanje gujavice. Razlika je u tome da će prvo istraživanje odraditi učenici koji žive u stanovima te nisu u mogućnosti uzorkovati tlo s gujavicom, dok se drugo istraživanje odnosi na sve one učenike koji su u mogućnosti uzorkovati tlo, odnosno imaju oko svojih kuća vrtove. Naravno, u tlu moraju biti prisutne gujavice. Sada dakle slijedi, kao što sam već spomenula, prvo istraživanje za one učenike dakle koji žive u stanovima i nisu u mogućnosti uzorkovati tlo. Sada uzmite vaše pametne telefone ili tablete i skenirajte QR kod koji se vidi na vašem ekranu ili direktno pristupite videu preko ove poveznice. Nakon što ste odgledali video, odgovorite na postavljena pitanja. Prvo, opišite oblik tijela gujavice. Drugo, opišite kako se gujavica kreće. Treće, u dostupnoj literaturi ili na internetu istražite o građi tijela gujavice, te objasnite što se to nalazi na njenoj koži, te kako joj to pomaže pri kretanju kroz tlo. I četvrto, može li se zaključiti
da je bujavica dobro prilagođena životu u tlu. Vaš odgovor objasnite. Sada slijedi prijedlog drugog istraživanja u kojem također istražujemo ponašanje bujavice za sve one učenike koji mogu uzorkovati tlo u kojem ima bujavica. Krećemo od istraživačkog pitanja koje glasi kako žive bujavice. Potreban pribor za vaš rad je volumen od 2 do 3 litre zemlje iz vrta u kojem ima bujavica i nekakva prozirna staklena posuda. Upute za rad. Uzmite dakle uzorak tla u kojem ima bujavica i stavite ga u staklenu posudu kako bi kroz staklene stjenke mogli promatrati bujavice. Posudu prekrijte prozračnom tkaninom koja će propuštati zrak. Na vrh tla stavite malo usitnjenog trulog lišća, a tlo održavajte vlažnim pomoću nekakve boce za raspršivanje. Stjenke posude koje su okrenute prema prozoru zasjenite tamnim papirom ili tkaninom. Promatrajte ponašanje bujavica nekoliko dana i u dnevnik promatranja ili praćenja upišite svoja opažanja. Nakon toga, uz pomoć pitanja za vođeno opažanje, izvedite zaključak o ponašanju bujavice. Cijeli radni listić možete preuzeti skenirajući također QR kod koji se vidi na vašem ekranu ili listić možete direktno preuzeti ukoliko dakle pristupite poveznici koja je vidljiva na vašem ekranu. Nakon što ste istražili o ponašanju bujavica i izveli zaključke, ponovimo zajedno. Bujavica dakle živi u tlu, gradeći hodnike kroz tlo. Duž tijela ima četine kojima se dobro učvrsti u tlo. Hrani se trulim lišćem i raspadnutim dijelovima biljaka. Nakon što ih probavi, njen izmet postaje osnova plodnog humusa. Ujedno kopajući tlo, ona ga i rahli. Iz kože izlučuje sluz, koja joj pomaže da lakše klizi kroz šupljine tla. Ljudi veoma cijene bujavice u tlu jer povećavaju plodnost tla. Istražite sada još koliko se to bujavica može naći na samo jednom četvornom metru. Podatak bi vas mogao zaista iznenaditi. Danas ćete još istraživati i proces razgradnje voća i povrća. Pa pogledajmo redoslijed aktivnosti u vašem malom istraživanju. Prvo, predvidite redoslijed razgradnje jabuke, rajčice, šljive, češnjaka, krumpira, krastavca, banane, breskve, avokada, grožđa i tikvice. Svakom povrću ili voću dodijelite redni broj. Ukoliko smatrate, na primjer, da je šljiva ta koja će se razgraditi prvo, njoj dodijelite redni broj 1 i tako po redu sve do broja 11. Nakon toga skenirajte QR kod koji vidite na vašem ekranu ili videu pristupite direktno pomoću ovog linka, pogledajte video, a tijekom videa zabilježite stvaran redoslijed razgradnje voća i povrća. Ovdje vidite prijedlog tablice koji vam može pomoći za lakše vođenje bilješki. Dakle, u prvom stupcu pobrojane su sve namirnice, odnosno voće i povrće koje je vidljivo u videu. Ovdje upisujete vaše predviđanje, dakle stavljate brojeve od 1 do 11 i nakon pogledanog videa upisujete stvaran redoslijed. Nakon što ste pogledali video, upisali vaše predviđanje, te nakon toga stvaran redoslijed, razmislite
i odgovorite na postavljena pitanja. Prvo, za koliko ste namirnica dobro predvidjeli redoslijed razgradnje? Drugo, koje se tri namirnice stvarno prve počinju mijenjati? Treće, u koju i grupu namirnica ubrajamo? Četvrto, čemu ti dijelovi služe biljkama? Zašto ih one stvaraju? Peto, koje dvije namirnice najduže ostaju nepromijenjene? Šesto, u koju i grupu namirnica ubrajamo? Sedmo, čemu ti dijelovi služe biljkama? Zašto ih biljke stvaraju? Osmo, iz čega je u filmu niknula nova stabljika? I deveto, pokušajte sada objasniti razlike u brzini razgradnje namirnica. U prošlom videu istraživali smo dakle o razgradnji voća i povrća. Pa ovo su mjesta gdje se stvara kompost, a nazivaju se kompostištima. U njima također dolazi do procesa razgradnje voća i povrća. Ostatke, dakle voća i povrća, kao i ostatke iz vrta, ne bacamo u smeće, već ih možemo odlagati na mjesto gdje se mogu razgraditi prirodnim procesom, sve do humusa i mineralnih tvari. Taj proces razgradnje pomažu različite vrste živih bića. Zovemo ih razlagačima. Tu ima i onih sitnih, oku nevidljivih organizama, ali naravno i kukaca, puževa, gujavica i svi se oni hrane nekim dijelom otpada, sve dok u njemu ima energije. Da bi kompost, proizvod razgradnje, bio zdrav i pogodan za poboljšanje plodnosti tla, mora ga se prevrtati da bi razlagači dobivali dovoljno zraka. Dakle, još jednom ponovimo, kompost nastaje od otpada biljnog podrijetla, na primjer trave, lišća, odbačenih dijelova povrća i voća, te ljuski jaja. Za sve one koji još malo žele istraživati i za one zapravo koji žele još više saznati, evo prijedlog jednog mini projekta, a radi se o praćenju procesa razgradnje u staklenki. Cilj je zapravo pratiti razgradnju različitih materijala u staklenci. Cijelu pripremu pokusa, praćenje pokusa, kao i pitanja koja će vam pomoći u izvođenju zaključka, možete vidjeti skenirajući QR kod na vašem ekranu ili naravno možete mu pristupiti i direktno preko linka koji je ovdje prikazan. Nakon što smo odslušali, istražili, naučili o prilagodbama živih bića, provjerimo još jednom naučeno. Odgovorite na postavljena pitanja. Prvo, opišite prilagodbe krtice podzemnom načinu života. Drugo, što se u filmu o razgradnji povrća i voća prvo razgradilo i objasnite zašto. Treće, zašto je korisno na poljoprivredne površine stavljati kompost? I četvrto, što smijemo, a što ne smijemo stavljati u kompost? Objasnite svoj odgovor. Za kraj, učinite samu procjenu vašeg znanja, zapišite nadopunjavajući ove rečenice u vašu bilježnicu. Učeći prirodu, promijenio ili promijenila sam mišljenje o: prije sam mislio ili mislila, a sada znam. Znanje o tlu je važno jer... Došli smo do kraja današnje video lekcije o prilagodbama živih bića u tlu. Lijepo vas pozdravljam, ostanite doma i gledamo se u nekoj od narednih video lekcija.